grad Osijek prilagodio se novom normalnom, iako prirodno teško nam je prihvatiti da ovo postane novo normalno. No evo, danas smo održali online dodjelu naših potpora iz općeg programa poticanja razvoja poduzetništva na području grada Osijeka. Naravno, riječ je o našim mjerama za poduzetnike, gospodarskim mjerama za suzbijanje negativnih ekonomskih posljedica koje su uzrokovane ovom COVID korona krizom. Tako smo u današnjem drugom krugu dodjela potpora uručili online potpore 38 poduzetnika. Riječ je o jednokratnoj i nepovratnoj potpori od 1000 kuna po zaposleniku, čija je ukupna vrijednost ovog drugog kruga 86.000 kuna. Za ovu godinu, dakle, zajedno sa prvim krugom, grad Osijek je isplatio 9,2 milijuna kuna za točno 9200 zaposlenica i zaposlenika koji su zaposleni u našim osječkim tvrtkama. Ukupno je riječ preko 1900 poduzetnica i poduzetnika. I eto, od nekakve ideje se rodila zapravo jedna poslovna priča i zapravo sam ponosna na neki način što smo u Hrvatskoj prvi proizvođači prilagodljive nosivke. Zapravo smo mi jedan mali brend, jedna mala obiteljska firma, ali se trudimo i dalje to nekako plasirati na tržište i da ljudi prepoznaju kvalitetu.